Добро утро, добро дан, я се зовем Грујић Радован. Кад год ми се пружи прилика, бежим у природу, боравим тамо, лечим се, лажем у природу. Прочистио сам палету, мало сам ум избистрио. То је следио мог малог космоса, да проведемо нашки. Мали космос и велики космос. Mali slikam, džabe radi na veliki format. Džabe se uči, veliki format, velika greška. Ovaj rad se zove Van Gogova lulica i Charles Baudelaire. I smatram da je vrlo uspješna slika. Stavio sam na vojničku kapu, jednu crven kapu, to fantastično izgleda. Ako mijenjam atelje i prostore koje boravimo, ovdje sam, na primjer, najmanje jedno 15 godina. Malo po malo, nekako samo o sebe rodi se ponekad sličica. I nekako sam probudio osjećanje da sam u svakom prostoru u kojem sam boravio malo duže vremena ili godina, ostavljao po jednu sliku na zid koja se ne može ni ponijeti, ni kupiti, ni prodati, tako dalje. I onda sam nekakvu analogiju sa ovim stočarima iz Kuča i Bratorožića, kad napravi buljuk od iljadovaca, najljepšeg ovoga glavnog ovna, pušta ga u planinu, pa što mu Bog da, kao neka vrsta žrtve bogovima ili Bogu, ili zahvalnosti. Eto, ja nekako to analogno povezujem sa ovim mojim slikama koje uvijek ostaju u tim prostorima, kao nekih i moj plaćanje duga ili duhu mjesta. Tako da bi više to i ne smetano, ali čak i nije. Umjetnik je vrlo često, ja se osjećam iz svog iskustva, odbačen višak u društvu, ne trebaš nikomu. Iz drugog si svijeta. Čovjek se svakim danom sve više i više napušta. Sve dalje i dalje od sebe odlazi. Ovo je baš čudno vrijeme u kojem živim. Slika koje se ne možeš nagledati. Onda ima proteijska noć. Protej, sposoban da se u sve pretvori. Gomilanje svjetlosti, nagomilana svjetlost. Bljeskovi, apsolutna stvarnost. Što je težo. Pokorni slug Radovan, rob umjetnosti. Umjetnost je u svojem biću nekoristoljubiva. I samo iz nekoristoljubivosti prava umjetnička djela nastaju. Sva velika djela su nastala na taj način. U umjetnosti ne važi logika, ne važi matematika. Koristoljublje je da te Bog sačuva, za razliku od ovog velikog broja umjetnika koji koriste umjetnost kao paravan za nekakve sitnograđanske karijere, za nekakvo puvanje, za vozanje. To je tako, kroz cijelu istoriju umjetnosti, tako će i ostati.